Gost večerašnjeg dnevnika je gospodin Josip Šimić, teolog, student druge godine političkih nauka, koji razmišlja o upisu na treći fakultet. Tako je. Analizirate političku situaciju u Bosni i Hercegovini, kritičar ste. Želim dobro večer, prije svega. Da vas treba reći da ste borac protiv ili za borbu protiv korupcije i kriminala. Već godinama se borite protiv toga, o istragama ne smijemo javno govoriti još uvijek, ali ono što želim da vas pitam jeste šta vas motivira da je pored 20 prijetnji smrću vi dalje istrajavate u borbi protiv kriminala i korupcije? Ponajprije moto koji me vuče naprijed jeste nikad se ne predaj. Da uvijek, evo, kad krenem u preticanje, odnosno u borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, da tu dodam zapravo i najjače stisnem gas, da u svom životu po savjesti radim ono što smatram ispravnim, a ne ono što će većina da podrži. U ovoj zapravo borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije mi je pomogla, kako sam to i ranije govorio putem medija, knjiga Pape Franje, Korupcija zlo našega vremena, gdje Sveti Otac tamo također u toj knjizi spominje veliki grijeh, grijeh šutnje. Šutjeti na ovoliku nepravdu svijetu, zlo, nepotizam i korupciju, kao što Papa Franjo označava to kao najveće zlo u svijetu, jeste veliki grijeh. Zato što ne šutite, između ostalog sam vas pozvao u večerašnji dnevnik, javnost upućeni za vas tvrde da ste vrlo realan, vrlo otvoren, ne navijate ni za jednu stranu. Zato me zanima, često se govori, a i vi pišete o tome, o položaju Hrvata u BiH, jesu li zaista prava Hrvata ugrožena u Bosni i Hercegovini? I od koga? Ponajprije, dakle, kad govorimo o ugroženosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, ja taj problem putem otvorenih pisama portala opširno opisujem, definiram ga i isključivo ga vidim u političkom djelovanju vrha HDZ-a Bosni i Hercegovine prema Hrvatima. Naime, sve dok se mi kao takvi budemo bavili posljedicama, a ne uzrocima, nikada nećemo riješiti naš problem. Mi moramo najprije otkloniti uzrok i bolest će nestati. Otklonimo uzrok i problemi i posljedice Hrvata u Bosni i Hercegovini će nestati. Jer uzrok je taj koji proizvodi posljedice probleme. A problemi danas kojima se susrećemo u BiH društvu su nepotizam, korupcija iz koje opet se grana ekonomija koja ubija, ekonomska... Šta je ili koji je uzrok? Uzrok, dakle, da bi uzrok kao takav proizvodi čovjek. Ja uzrok vidim u vladajućoj garnituri HDZ-a Bosne i Hercegovine i čelnim ljudima HDZ-a. Zašto smatrate da su uzrok HDZ, BiH i čelni čovjek? Pa pogledajte nešto. Za ovih 20 godina, ako pogledate unatrag pa sve do danas, HDZ Bosne i Hercegovine od županijske, federalne i državne razine zauzimao je najvažnije fotelje koje se ticale hrvatskog zapravo pitanja. Za ovih 20 godina oni apsolutno ništa nisu radili za hrvatski narod. Uzmite, postavite samo jedno pitanje. Stalno se priča o ugroženosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ja postavljam jedno protupitanje. Što je konkretno HDZ BiH uradio da Hrvati ne budu više majorizirani, da dobiju svoja prava? Uzmite jedan jako dobar primjer. Božo Ljubić je obnašao dužnost državnog ministra prometa i komunikacija. Mogao je već tada riješiti pitanje Hrvatskog kanala, postavlja se pitanje zašto nije. Uvijek se pitanje Hrvatskog kanala kao jedno od prava na koje ima hrvatski narod potegne pred izbore, tako pitanje tog jednog trećeg entiteta. U 2014. sam Dragan Čović je kazao da ćemo 2015. već imati hrvatski kanal. Ipak čelništvo HNS-a tvrdi da su prava Hrvata posebno ugrožena kada je riječ o izboru člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i delegata u Dom naroda federalnog parlamenta. To je jedan od institucionalnih problema s kojima se susreću Hrvati u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju izbor člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda kao izbor delegata u Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. No to nije i najvažniji prije svega problem. Ja se kao osoba zalažem da svaki narod ima legalnog, a pogotovo legitimnog predstavnika svoga, dakle naroda iz koga dolazi, koji će njegove interese zastupati u državnim institucijama. Ali sam protiv toga da se HDZ Bosne i Hercegovine nameće kao pod navodnim znacima jedina prava stožerna
legalna i legitimna stranka svih Hrvata. Zašto to ne može biti neko iz HDZ-a, primjerice, 90-ke? Redovita borba HDZ-a Bosne i Hercegovine za funkcije jest njihovo redovito i kontinuirano ostajanje na vlasti, da kroz svoje pozicije koje dobiju povjerenjem hrvatskog naroda realiziraju svoje lične zapravo interese. Uzmite ovo, samo period uzmite od 2005. do 2014. godine. 2005. godine je visoki predstavnik Pedija Ždaun oborio Dragana Čovića s vlasti. Dva mandata je gospodin Željko Komšić bio u članu predsjedništva ispred reda hrvatskog naroda. Da. U tome periodu, od 2005. do 2014. Dragan Čović je svu neravnopravnost Hrvata vidio u problemu Željka Komšića. Evo, nema više Željka Komšića u predsjedništvu, Dragan Čović je već treću godinu. Želite mi reći da čelnici HNS-a, Dragan Čović, gospodin Dragan Čović, gospodin Božo Ljubić, ne vode iskrenu brigu o Hrvatima u BiH? Ja vam kažem, onaj ko misli da se Dragan Čović i Božo Ljubić bore i za šta drugo, osim za fotelje i vlastiti materijalni probitak, u velikoj zabludi. Uzmite sljedeću evo stvar. Zahvaljujući igrokaz koji u posljednjih godina provodi Dragan Čović i Božo Ljubić, u kojem se oni predstavljaju sekundirajući se kao jedini predstavnici hrvatskog naroda, njihovo djelovanje u hrvatskoj politici predstavlja definitivan poraz hrvatske politike i pad na najnižu točku svoje povijesti. Jer je, zahvaljujući Draganu Čoviću i Boži Ljubiću, hrvatska politika postala samo puki objekt Dodikove srpske politike, preko koje Dodik sprovodi razvaljivanje države Bosne i Hercegovine kao takve, cementiranje RS-a i podrugivanje i smijavanje žrtava velikosrpske ideologije. Ja vam kažem, tragikomična je izjava Bože Ljubića i u kojem on i Dragan Čović stoje na posljednjoj crti obrane hrvatskog subjektiviteta. Pogledajte samo Božo Ljubića. Prvo je bio u, čini mi se, u HDZ-u 90-ci, onda je... HDZ-u BiH, kojeg se pa onda u HDZ-u 90-ci, pa onda pokajnik, prešao ponovo u HDZ Bosne i Hercegovine. Ovdje ću malo biti prost. Nemojte samo pretjerati. Neću. Pogledajte, citirat ću narodnu izreku. Znate, pse ne zanima tko je gospodar, nego koliko mrvica pada s gospodarevog stola. Njemu je očito sa Čovićevog stola pale dvije velike mrve, predsjednik glavnog vijeća HNS-a, zastupnik u Saboru Republike Hrvatske. Dakle, situacija je sasvim jasna. HNS insistira na federalizaciji Bosne i Hercegovine. Priča o trećem entitetu, pa ne insistira, pa insistira. Postoji mišljenje da je zapravo sve to igra da bi se izvršila izmjena izbornog zakona i tako dalje. Međutim, zaista, gospodine Šimiću, šta se treba dogoditi? Šta je najbolje rješenje? Da se stavi tačka na i, već dugi niz godina se govori hrvatsko pitanje, nerješeno, nezadovoljni Hrvati i tako dalje. Kad je u pitanju evo stvaranje tog trećeg entiteta, ja vam otvoreno ovdje putem emisije mogu kazati da Hrvati zaista žele svoju izbornu jedinicu, odnosno treći entitet. I to nije nikakva prije svega tajna. Ali je najprije potrebno sjesti za stol i razgovarati, a ne primjerice što radi politika HDZ-a BiH, oni na jedan put plasiraju informaciju u medije, evo sljedeće godine stvaramo treći entitet. Onda nastanu mnoge prepirke. Pogledajte nešto. Dragan Čović bi želio stvarati treći entitet, ali samo na području federacije. A zašto ne na području cijele Bosne i Hercegovine? Zašto ne? Iz ljubavi prema Dodiku, jer ne smije dirati u Republiku Srpsku, a također i od straha od Beograda. Ja ću sutra podržati Dragana Čovića u stvaranju trećeg entiteta, u svim svojim otvorenim pisma, ako će se sprovesti treći entitet na području cijele Bosne i Hercegovine. Ali ponavljam vam, Čović u RS ne smije ni dirat, a samo iz ljubavi prema Dodiku. Jer je bliži, jer je Dragan Čović kao takav bliži i Republici Srpskoj i Srbima nego hrvatskom narodu. Je li iskrena politika zvaničnog Zagreba prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Razno su opcije. Nekad se govori da podržavaju federalizaciju. Znamo što se dogodilo u Europskom parlamentu oko ove rezolucije o BiH koja zagovara federalizaciju, a gospođa Kolinda Grabar-Kitarović kaže da je protiv trećeg entiteta. Kakav je zaista iskren odnos Zagreba prema Bosni i Hercegovini, pa i Hrvatima naravno?
Pa govoreći zapravo o politici zvaničnog Zagreba prema Bosni i Hercegovini, Hrvatska je kao jedna od supotpisnica Dejtonskog sporazuma dužna zapravo obavezno voditi brigu o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ja ću ovdje reći vam realno, ja u Zagrebu, odnosno u politici Zagreba vidim prema Bosni i Hercegovini jednog iskrenog prije svega prijatelja. Dakako da sam protiv da se dogodi bilo kakvo uplitanje u unutrašnje političke prilike Bosne i Hercegovine. Jer za mene je uplitanje stranih sila u unutrašnje političke prilike Bosne i Hercegovine sasvim bolesno. To vam je isto da imate dijete i oba roditelja koja su psihofizički uravnotežena, socijalno stabilna. I onda dođu sad komšije i odgajaju to dijete. Na kraju ćete dobiti kretena, lopova ili mangupa. Što se tiče Europskog parlamenta i zastupanja u Europskom parlamentu federalizacije, još uvijek tamo nije precizirano. Da li je to federalizacija od tri entiteta? Ali se ovdje u političkim krugovima to počelo tretirati kao novi teritorijalni preustroj. Da, ili je to dakle regionalna podjela, ali ono što također u Zagreb također zagovara veliku decentralizaciju i jednakopravnost svih naroda u Bosni. Možete li mi još odgovoriti, vrlo kratko, molim vas, aktualno je danas pitanje revizije presude Bosne i Hercegovine protiv Srbije. Kako objašnjavate da javne podrške toj reviziji nema od gospodina Dragana Čovića? Ja sam se naprosto zaprepastio da vam pravo po tom pitanju kažem. Uzmite samo primjerice za vrijeme rata od 90. do 95. godine. Dragan Čović je cijeli rat kao takav proveo u Sokolu. Nepodrška Dragana Čovića gospodinu Bakiru Izetbegoviću da se pokrene revizija tužbe protiv Bosne i Hercegovine potvrdilo je samo njegovo, i ja ću ovdje ravno reći, kao što sam rekao i najnjedan, njegovo beogradsko zapravo podrijetlo. Vi uzmite samo. Prije rata je bilo 145.000 Hrvata u Posavini. Od toga ih se vratilo samo 5.000. Hrvati i Bošnjaci užasne progone trpe po RS-u. Dodik nikad, Dragan Čović nikad nije istupio javno da kaže Dodiku neke stvari i tako. Premda je Dejtonom i aneksima također zagarantovano da političke vođe kao takve moraju obezbijediti nesmetano i adekvatno vraćanje stanovnika Bosne i Hercegovine na svoja ognjišta. Zašto Dragan Čović to nije, to je zaista postaviti njemu pitanje, jer rekao sam već, bliži je Dodiku nego Hrvatima, nego žrtvama i hrvatskim i bošnjačkim žrtvama koje su stradale pod velikosrpskom ideologijom. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika TV1 i što ste izdvojili vrijeme za nas. Hvala vama.